Ne možemo reći da ekipa Sporta nedjeljom često ima izlete izvan ZG prstena. Naša dužnost je biti na raspolaganju prije svega sportu metropole. No hajde, bilo je odlazaka, praćenja reportaža iz drugih krajeva, čak i iz inozemstva. No tada je to zaista bio važan neki moment. Rekli bi u našem poslu čista istinska ekskluziva. O jednom takvom ćemo u sljedećim minutama. Sjećate se važne pobjede Hrvatskog olimpijskog odbora koju su čelni ljudi izvojevali otvorivši mogućnost rješavanja dijela egzistencije sportašima, prije svega onih iz borilačkih sportova, potpisom suradnje naše krovne športske institucije i oružanih snaga Republike Hrvatske, odnosno MORH-a. Krajem godine 19 sportaša je, podsjećamo, postalo djelatnicima vojske. To su dakle uglavnom vrhunski sportaši koji svojim natjecanjima ne mogu zaraditi dovoljno. Tu je HO uskočio, veslači, boksači, tekvandoisti. Svi će oni od 29. prošlog mjeseca, u to smo se tada uvjerili, imati svoj sportski centar u kojemu će se pripremati za svoja natjecanja. O čemu je riječ? O vojarni Kovčanje na Malom Lošinju. Predsjednik HO-a Zlatko Mateša i glavni tajnik Josip Ćop pozvali su ekipu Sporta nedjeljom na ekskluzivne snimke do jučerašnje vojarne. I upravo vi, poštovani gledatelji, svjedočite pravom potezu, sinergiji koja je nasušno trebala našem sportu. Svi skupa na poziv načelnika glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske generala Josipa Lucića podsjetili smo dakle budući Hrvatski centar za borilačke sportove na Malom Lošinju. U izaslanstvu HO još su bili i koordinator suradnje sa oružanim snagama Neven Šavora, te predsjednici Hrvatskog judo saveza, Hrvatskog karate saveza, Hrvatskog tekvando saveza, Hrvatskog boksačkog saveza, čiji će predstavnici u budućnosti dakle najviše koristiti sadržaje vojarne za pripremu sportaša. Vojarna Kovčanje, koja je već ovih dana izvanredan domaćin Hrvatskoj judo reprezentaciji, pripada skupini vojnih objekata predviđenih za pripreme vrhunskih sportaša, a prema zajedničkom sporazumu, rekli smo, HO-a i MORH-a iz rujna 2009. Predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora Zlatko Mateša i načelnik glavnog stožera oružanih snaga Josip Lucić i sam nekadašnji vrhunski džudaš složili su se da će ova konkretizacija suradnje donijeti još snažnije napredovanje borilačkih sportova, koji u Hrvatskoj olimpijskoj obitelji čine čvrstu i djelotvornu skupinu sportskog članstva sa 2 olimpijske medalje, prije svega mislimo o tekvando. Uvjeti su više nego dobri. Mi se zahvaljujemo ovim putem svima koji su nam ovo omogućili, MORH-u i Hrvatskom olimpijskom odboru. Evo, koristimo ovo prazničko vrijeme radno i nadamo se da ćemo se pripremiti bolje za narednu sezonu nego što je bila. A znate sami, ove godine smo u juniorskoj reprezentaciji osvojili 3 medalje velike, 2 europske, 1 svjetsku. Pa neka bude jedna medalja više sljedeće godine, bit će dobro. Za šta se pripremate? Koje natjecanje slijedi? Konkretno sada prvo natjecanje slijedi za naše mlađe seniorke Svjetski kup u Sofiji 29. i 30. siječnja. U isti dan se održava za juniore kup u Linjanu, znači isto 29. i 30. za našeg Juricu i za našeg Ivana. A prije toga se održava još jedan trening kamp u Linjanu, znači gdje ćemo se pripremati zajedno sa ruskom reprezentacijom. Pa mislim da je ovo stvarno fenomenalno područje koje i nama ovakvi uvjeti Judo savezu izuzetno trebaju. Savez je ipak mali i naše mogućnosti da financiramo pripreme u nekim skupim mjestima praktički nisu moguće. Tako da ovakav jedan centar i tatami na Lošinju nama zaista puno znači. Prostor teretane je zaista impresivan. General Kruljac apsolutno može biti zadovoljan boksačkim znanjem. Hrvatski boksački savez već resurse ove vojarne i ove dvorane i prostora koristimo već 3 godine. U ove 3 godine uz pomoć Olimpijskog odbora, normalno Ministarstva obrane i Hrvatske olimpijske akademije, mi smo oškolovali ovdje već 62 nova trenera. Sad smo u početnoj fazi novih sudaca, sljedeće godine ćemo krenuti sa liječnicima. Plus toga, kad je slobodan termin i sukladno novom ugovoru između Olimpijskog odbora i Ministarstva obrane, ovdje su dolazit će naši reprezentativci na pripreme pred velika natjecanja. Lokalno stanovništvo također može koristiti neke od resursa centra. Podvodom ronjenje, na primjer, ima uvjete svjetskih standarda. Stjepane, jeste zadovoljni? Da. Ne, ja godinama ljetujem i kampiram kao